Opatija, grad bogate povijesti iznimne kulture, ove srijede 25. srpnja proslavio Dan grada i svog zaštitnika Svetog Jakova. Ove godine ujedno se obilježila i 25. godišnjica postojanja grada Opatije kao jedinice lokalne samouprave. Brojne ulaganja i investicije pamti opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić, kojem je ovo treći mandat na čelu grada. Ja sam ponosan što sam u 9,5 godina kad vodim moj grad napravio mnogo toga i dao veliki doprinos da Opatija izgleda tako kako je danas. Ali naši građani danas imaju prigodu da uživaju u blagodatima jer smo se okrenuli raznim poticajnim mjerama. Izgrađena je cjelokupna infrastruktura, a danas su upravo one socijalne mjere. Prema tome direktno okrenuti mladima, staroj populaciji i mislim da u tom smjeru ćemo ići dalje. Stara dama je od pamtivijeka poznata po turizmu, ali od druge polovice 2017. godine, kao i grad koji ima jedan od najboljih demografskih i socijalnih programa u Hrvatskoj. Svako novorođeno dijete ima 10.000 kuna, pa sljedeći 15, da svi oni roditelji koji imaju dvoje djece, ono drugo ne plaća dječji vrtić. I mi danas imamo da 50% roditelja koji su djeca boravaju u vrtiću ne plaćaju. Prema tome svi se to plaća iz proračuna grada. I ono što me posebno veseli, pronatalitetna politika, po prvi puta Opatija će imati 70-ak novo upisane djece više nego prethodnih godina. Građani su kroz razne tribine sve više uključeni u pitanja lokalne samouprave. U ovih godinu dana inicirali smo više tribina, javnih tribina s građanima. Nikad nije bilo toliko tribina u ovome gradu kao u zadnjih godinu dana. O urbanističkom razvoju, o parkirnoj politici, o odvozu smeća. Potaknuli smo građane da se uključe, da sudjeluju. Stara dama je koljevka turizma u Hrvatskoj. Zbog zdravstvenog i kongresnog turizma Opatiju gosti posjećuju tijekom cijele godine. Poznata je kao elitna destinacija, a u planu je i dalje podizati kvalitetu. Mi smo danas razgovarali isto tako jedno što je vrlo interesantno, da će na ovom području doći i mogućnost izgradnje golf terena. Dakle, jedan luksuzni, kvalitetni turizam, to znači na razini 4-5 zvjezdica, bilo to u privatnom smještaju, bilo to u hotelskom smještaju. To je ono što Opatija mora nuditi. Opatija ne smije nuditi masovnost. Za dobru uslugu u ugostiteljstvu zaslužni su i nekadašnji učenici ugostiteljske škole Opatija. Ona je jedina škola u Primorsko-goranskoj županiji koju Ministarstvo znanosti i obrazovanja odabralo za regionalni centar kompetentnosti. Ovaj status omogućit će ugostiteljskoj školi Opatija, kao i svima ostalima uključenima u projekt, da povuče oko 50 milijuna kuna europskih sredstava za infrastrukturu, opremu, dodatnu edukaciju nastavnika, razvoj strukovnih programa i cijelo životno učenje. Slavlje povodom Dana grada nastavilo se i na večer. Opatijski obrtnici su kod Šporera počastili svoje sugrađane sa 600 porcija rižota s plodovima mora i 150 litara vina. Obrtnici su sastavni dio ovog grada. To je jedan veliki korpus, oni koji ujedno i pune naš budžet. I činjenica je da na ovaj način se na još jedan odužili i napravili su ovo jedan veliki gastro. Doživljaj ovdje u biti i podijelit će preko 600 porcija evo ovih delicija. Uvertira u gastronomsku večer bila je čašica vina, a zatim je na red došao i fantastično spravljen rižoto od morskih plodova. Znači, 5 vrsti plodova mora, imamo 20 kila lignje, 20 kila sipe, 20 kila dagnje, 20 kila hobotnice i 20 kila gambera. 40 kila riže, dobro, kapula i tako dalje, da vam ne povedam sad recept, da ne bi otkrio tajne. Protekle dvije godine padela se ispraznila brzo, pa ove godine za građane pripremljeno 100-tinjak porcija više. U stvari najbitnija je dobra organizacija. Napravili smo dobru organizaciju, naše kolege su spremile, jer sve prošle godine smo sve mi to onako ručno radili, ove godine smo već malo bolje se organizirali, sad samo ubacujemo u padelu i kuhamo. Lagani rižoto ostavio je dovoljno mjesta i za slatki desert. Torta je napravljena za ukupno 500 osoba. Torta je od čokolade, znači preferira čokolada. Ima unutra i kremice, i puter kremice i šlaga, ali je u biti glavni sastojak čokolada. Dvoje ljudi je radilo tortu, bilo je nekih 4 sata do 5 sati potrebno za tortu samu. Da netko kojim slučajem ne bi ostao bez slatkog zalogaja, uz tortu je pripremljeno i 8 kg kroštula. A dokaz da je sve ispalo baš kako treba, bili su prazni pijati na svakom koraku.
Perfektno, kolač perfektan, rižoto perfektan, vi perfektni, muzika super, lijepo vrijeme, nigdje ljepše. I svake godine smo tu i svake godine bolje i bolje i ljepše, svaka čast. Torta sam jela, odlično. Taman sam pojela, bilo je fino, ukusno i sad samo treba čekat red za dalje. Desert još. Pa desert i onda zalit, naravno to. Lijepo smo pojele i popile. I uživale. I uživale. Za zaokruženi i primorski ugođaj pobrinula se Klapa Kaštadi. Cijeli događaj zatvoren je melemom za oči, raskošnim vatrometom koji zna pripremiti samo Opatija. Razloga za veselje ima još. Radovi na novom suvremenom dječjem vrtiću Punta Kolova se bliže kraju. Radovi su pri kraju, završni su radovi, recimo završavanje lajsni, dodavanje jeli, u kancelarijama i tako, namještaj već u vrtiću. Vanjsko dvorište je već gotovo i vrtički dio i jaslički dio. Opatijski mališani vrtić će koristiti od ove jeseni. Kako smo završili te predbilježbe, odnosno upise, vidjeli smo da je potreba za jasličkim uzrastom puno veća nego do sada. Znači, natalitet je na neki način narastao. Na temelju upisa smo vidjeli potrebu za tim mlađim jasličkim uzrastom veću, tako da ćemo sada imati 6 jasličkih skupina i 6 vrtičkih. Vrtić u kojeg smo ove godine upisali svu djecu. Do sada nam je uvijek ostajalo djece neupisanih, ali toga smo i napravili novi vrtić. Znači imamo 70 novih djeca upisane u taj vrtić. To je jedan fantastičan projekt koji biti daje povjerenje i vjeru da ovaj grad ide u dobrom smjeru. Što će vam grad ukoliko nemate mladih ljudi? Izgradnjom vrtića na Punta Kolovi, Opatijci će dobiti novi centralni vrtić koji će dugoročno riješiti potrebe Opatijaca za vrtićkim kapacitetima. Kao simbol mira i poklon građanima Opatije, prošlog tjedna je na obalnom šetalištu Franje Josipa svečano otkriven spomenik Plamen mira, kojeg su ime istoimene zaklade gradu donirali Nad Vojvode, Herta Margarete i Sandor Habsburg Lothringen. Simboli su od pamtivijeka za čovječanstvo imali veliko značenje. Oni nas podsjećaju i daju nam snagu. Ovo je prvi ovakav spomenik postavljen u Hrvatskoj te nas podsjeća na slobodu, mir i prijateljstvo. I kao takav bi svim ljudima koji ovuda prolaze trebao dati snagu da svojim djelovanjem potiču upravo te vrijednosti. Doniranjem spomenika nastavljena je dugogodišnja dobra suradnja između Opatije i Beča. Upravo smo izabrali obalno šetalište Franca Josefa jer ovdje se najbolje ispriča ta lijepa naša povijest, a i turistička priča, ali ono što je najvažnije, u svakoj toj prigodi ja razmišljam i dogovaram našu budućnost, dakako turističku, prema tome i još više gostiju savskog tržišta i još da te naše dobre odnose poboljšamo. A upravo su gosti iz Austrije prema prošlogodišnjim statistikama bili i najbrojniji opatijski gosti. Posljednjih godina, osim znamenitostima i prirodnim ljepotama, Opatija turiste privlači i manifestacijama. Ove godine smo zatvorili glavnu opatijsku prometnicu, pretvorili je po uzoru na Retropatiju veliku pozornicu, što mislimo da je pun pogodak. Njome su zavladale kočije, glazbenici, baletani, naše plesne kostimirane skupine koje su došle iz cijele bivše monarhije, iz Austrije, Italije, Slovenije, Mađarske i Hrvatske i zaista jedna divna večer u Opatiji. Posjetitelji su dobili i nesvakidašnju priliku upoznati neke od zanimljivih ličnosti iz opatijske povijesti, među njima i braća Lumijere, izumitelji kinematografa. Mi snimamo prolaznike normalno za jedan naš novi film i normalno nadamo se da ćemo dospjeti možda i ne znam malo šire od Francuske i tako dalje, pa ćemo vidjeti. Albert Einstein pred kamerama je došao do nekih od svojih najvećih otkrića. Mislim da je to ima veze s time. To mora imati veze s time. Samo malo. Ako je prvi zadatak, ovo je onda drugi. To je točno. Gospoda u frakovima i dame u krinolinama mamili su poglede prolaznika,
dok su posebno oduševljene izazvale prekrasne kočije, strateški postavljene duž opatijske prometnice. Došli smo na poziv vaše turističke zajednice i vidimo da je Opatija najljepše mjesto u vašoj državi. Došli smo sa viktorijanskom kraljevskom kočijom i pepeljuginom kočijom da ih malo pokažemo, jer što je veće događanje, ljepši je doživljaj. Cijeli tjedan smo se molili da nam bude lijepo vrijeme i evo, uspjelo je, nema kiše i presretni smo. Povijesno, kulturno, glazbeno i plesno nasljeđe nekadašnje Austro-Ugarske monarhije i Opatije na 15 je lokacija u gradu predstavljeno i kroz niz glazbenih i plesnih nastupa, u kojima su sudjelovali baletani, ali i brojni glazbenici, pjevači i sastavi.